Da. Pa ja ne mogu govoriti u ime drugih ljudi, mogu reći da je prilično razvidno kako hrvatska vlada, Ministarstvo poljoprivrede i cjelokupni nacionalni veterinarski sustav, uz naravno potporu najvećeg broja posjednika i uzgajivača i unatoč njihovim teškim okolnostima, radi sve što je moguće kako bi se pod jedan bolest stavila u kontrolu i suzbila, kako bi se ne samo više ublažile ekonomsko-socijalne posljedice bolesti, nego praktično potpuno uklonile na sve uzgajivače koje rade u zonama ograničenja, te je razvidno da objektivnih razloga za prosvjede, na koje ljudi uvijek imaju pravo i to pravo poštuje, dakle, ali da objektivnih razloga za prosvjede. Već sam jednom odgovarala da ja sebi neću davati ocjenu, no mislim da javnost sve više vidi kako je Ministarstvo poljoprivrede zajedno s Državnim inspektoratom Republike Hrvatske, jedinicama lokalne i područne samouprave, sustavom civilne zaštite, Ministarstvo unutarnjih poslova, cijelim sustavom ovlaštenih veterinara koji su dolazili pomagati i svojim kolegama koji su imali najviše posla, uspjelo u vrlo zahtjevnim okolnostima na području koji broji tisuće različitih objekata, kako onih najmanjih, tako i najvećih, sa vrlo velikom gustoćom uzgoja i jednom ozbiljnom epidemiološkom slikom, situacijom na okruženju, dovesti bolest pod kontrolu. Mi ovaj tjedan još uvijek nemamo potvrđenih slučajeva, no uvijek pozivamo na oprez. Kako smo isto tako pripremili akcijske planove za daljnje praćenje i prilagodbe cjelokupnog sustava svim standardima koji se moraju poštivati te smanjivali rizike i kako smo vrlo brzo uspostavljali sustave potpore koji su krenuli točno onim putem kojim trebaju krenuti, najprije direktne nadoknade, zatim indirektne potpore izgubljene vrijednosti, a zatim izrada tipskih rješenja, tradicijski farmi, podizanje biosigurnosti i obnova najviše pogođenog područja. Također ću reći da smo mi u prethodnim godinama objavljivali pojedinačne natječaje za reprodukcijske centre i za tovilište i za podizanje biosigurnosti te obavljali brojne edukacije. Nije čudo što je javnost i ona direktno zainteresirana za ovu problematiku, a i šira javnost, što je uvijek više senzibilizirana kad se nešto dogodi. No, ja sam željela navesti što smo sve poduzimali i u prethodnim godinama, ne samo od kad se bolest pojavila.